Ja sam Boris Presečki, trener fitness i bodybuilding reprezentacije Republike Hrvatske. Inače nisam bio u planu kao ambasador, nego sam tu ovaj vikend sa svojom klijenticom, pa ću odraditi ovaj seminar za njih. Inače, ja sam natjecatelj, još nisam bivši, iako imam dugu pauzu. Imam iza sebe jedno 54 natjecanja. U ovom sam sportu od 96. godine, znači 25 godina. Trener sam zadnjih 16 godina. Imam svoj fitness centar u Bjelovaru, Titan Gym. I uglavnom jako sam dugo, 0 do 24 sata, 25 godina u ovom sportu. Tako da sam i prije Facebooka bio u ovom sportu i iz mene možete čuti realne, stvarne informacije jer na Facebooku nešto je, stvarno nešto i nije. Uglavnom trenutačno radim dosta sa klijentima izvana. Imam svoje klijente iz Hong Konga, iz Slovačke, iz Francuske, Costa Rica, da. I tu je isto s menom moja klijentica iz Slovačke. Ona je inače isto trener i natjecatelj, inače doktor matematike. Eva Kvasničkova. Tako da, inače sam i sudac na fitness bodybuilding natjecanjima u IBB-u. Također sam u powerliftingu, znači trener powerliftinga po Global Powerlifting Alliance, internacionalni sudac u powerliftingu i generalno jako dugo sam u ovom sportu. Tako da, evo, što vas god zanima, osobito možda ako zanima stvari oko natjecateljskog bodybuildinga i fitnessa, suđenja i tih stvari, mogu vam odgovoriti na sva pitanja. Vjerujem da toga uvijek ima dosta. No. Šta kao sudac gledate kod natjecatelja, ne znam, sam bilo koju kategoriju? Koji sudac? Pa uglavnom ti je na prvom mjestu uvijek proporcija i skladnost. To je u bilo kojem, hoćeš u bodybuildingu, classic bodybuildingu, fiziku, bikiniju, uvijek je na prvom mjestu proporcija i skladnost. Sad problem je u tome što većinom i ja dok sam krenuo s ovim sportom, prvih 5 godina nisam ništa vidio. Znači, ja razumijem da generalno ljudi ne mogu vidjeti što mi suci smatramo idealnom proporcijom, simetrijom. Ali s godinama, to ti, pogotovo ako se izvježbaš kao sudac, znači položiš sve ispite kao sudac, generalno to možeš postići, pogotovo na velikim natjecanjima kao što su europska i svjetska. Naprimjer, imaš liniju od 30 natjecatelja i svaki dobar sudac će vidjeti prvaka. I redovito to bude prvi ili drugi, jer zavisi zbog rezultata, zbog podjele statistike, ili je prvi ili drugi. Znači, ako imaš razvijeno to, što se kaže, dobro oko za to, svi suci ti većinom, iako ti se kaže da ti kod nas ima sve u suđenju i vani, a uglavnom jedan rezultat je prosjek mišljenja od 5, 7, 9 ili 11 sudaca. Znači, to ne mora biti nešto što generalno svi smatraju da tako mora biti, ali kad se podijeli statistički obradi, onaj koji je prvi, koji ima taj broj bodova, mora biti prvi. Bez obzira što možda bilo je puno slučajeva da ti za nekog natjecatelja uopće niti jedan sudac nije dao prvo mjesto, on je na kraju bio prvi. Zbog statistike. Imaju puno drugih mjesta, a ovaj koji je bio kod svakog prvi bio je nekakav različito kod svakog suca. Tako da. Kako je stanje Hrvatskog bodybuildinga trenutno? Hrvatskog bodybuilding saveza je stanje tako kako je, ništa puno ne mijenja. Uglavnom, sve zavisi od proračuna saveza. Znači, iako se mogu novaca i na drugi način, proračun bodybuilding saveza ti je za primjer 54.000 kuna. Znači, to ti je za sve redovne troškove 54.000 kuna, valjda jedan od najmanje proračuna od svih saveza u Olimpijskom odboru. I sad kad podijeliš te novce na neke odlaske van i generalno neke troškove, puno toga fali. Evo. Tako da, budući da kod nas nije niti fitness industrija toliko razvijena kao u drugim zemljama, ne može se, a isto je savez, uzmemo primjer Slovačkog saveza, Slovački bodybuilding, fitness i powerlifting savezi zajedno imaju £500 000 proračun. A uzmete da je Slovačka manja zemlja od Hrvatske. I kod njih imate natjecanje, kad imate, ne znam, klasifikaciju za, ne znam, europsko svjetsko, kod nas sam dođe na državno 12 bikinica, tamo dođe 300 bikinica.
A sve je stvar u tome što, ok, oni su do toga došli sa tradicijom. Znači, kod njih dok smo mi ovdje u bivšoj Jugoslaviji, ne znam, tek krenuo se bodybuilding, oni su 70-ih, 60-ih imali prvake Europe i svijeta. Znači, kod njih je to jako slično meni izgleda kao kod nas lovačka društva. Tamo kao što kod nas postoje lovačka društva, tamo imaš teretane po selima, po mjestima i imaš razvijeno to. Znači imate jako starih ljudi koji se s time bave, koji su nekakvi funkcioneri, treneri i jako dugo postoji. Evo. Slično vam je tako i u Poljskoj, a ove ostale zemlje nije ništa idealno. Nije isto idealno jer puno zemalja kao što je Njemačka, Austrija, ne znam, Švicarska, oni nisu uopće članovi olimpijskih odbora i oni nemaju nikakvi od države, ne dobivaju nikakva sredstva. Ali dobro, druga stvar je kod njih kao što je razvijena industrija fitnessa i bodybuildinga i samim tim je i natjecateljski sport na višoj razini. Što misliš da bi se trebalo napraviti konkretno kod nas da se to sve skupa pokrene, da više love dođe unutra, da se ljudi bolje sponzoriraju? Pa ne može se baš očekivati da će ti neko povećati proračun jer vam kod nas u Olimpijskom odboru ne ide prema zaslugama, se novac ne dijeli zato što mi imamo zlatnih medalja sa europskih i svjetskih. Po nekoj pravili i logici bi se proračun trebao povećavati, ali on se ne povećava od 2005. godine. Evo mogu reći da nam to ide političkim vezama jedno. A stvar je u tome da ako nama povećaju proračun, neko mora i oduzeti. A niko ne želi, a kad idete nekom oduzeti, onda zove političar neki njegov friend koji zove Matešu u Olimpijski odbor da se to ne dira. I tako da vam se to, bez obzira zadnjih ne znam koliko godina, sigurno 5-6, proračuni se ne mijenjaju. Ne mijenjaju se iznosi u proračunima, kak je, tak stoji. Da se onda vanjske nekakve firme uključe unutra mimo, znači... Problem je ti je taj, evo, na primjer imaš u Mađarska ti je primjer gdje ti je savez, nemaju nekakve, mislim ima savez nekakve novce dobivaju od olimpijskog, ali natjecatelji nemaju ništa plaćeno, ništa, ali imaju dva jaka sponzora, znači imaju Sajtek i Biotech, koji su njihove domaće firme i sama fitness industrija na višoj razini i naravno da imaš i onda sponzore za natjecanje. Ja sam redovito u Mađarskoj, sudim na njihovim natjecanjima, oni na Balatonu imaju svake godine 3 natjecanja, mi na Jadranu nemamo ni jedno više natjecanje, a sve zato što je jedno je od Biotecha, drugo je, i dva su od Sajteka. I to su generalno njihova natjecanja. A stvar je u tome što je jaka fitness industrija. Kod nas nema jake fitness industrije. Dobro, to sad tu pokrećemo, tako će biti. Treba se pokrenuti, da. Mislim, postoje neke druge mogućnosti da se u savezu isto, ne mora samo savez čekati na novce koji će dobiti od olimpijskih odbora. Postoji načini na koji način da se to zavrti. Samo na početku je trebalo bi puno uložiti svoga vremena i puno besplatnog rada da bi se možda za nekoliko godina postiglo nešto. A za to treba biti motivacija, treba postojati volja što, evo mogu reći da generalno postoje ljudi koji imaju, ali postoje oni koji nemaju, koji ne žele puno raditi u tome. Kako je stanje? Oprosti, reci ti. Da malo promijenim. Uvijek me zanima, nikad nisam još pristupio nikakvoj bini ništa, kako prolaze dečki od 197, 2 metra ovako? Nema ti veze, mislim, naravno da u bodybuildingu nemaš smisla se natjecati jer to ne možeš postići toliku mišićnu masu, iako kod nas bi možda mogao i tu zato što je jako slaba konkurencija. Klasik ima svoju kategoriju preko 1,80 m, oni su ograničeni visinom, znači ako imaš 1,90 m imaš plus gore 90 kg, znači to je u biti, imaš ljude koji su slični tebi. Znači ne moraš se bojati ništa da će ti doći neko veće mišićne mase, jedino što je ono što se uvijek kažem gleda, skladnost i simetrija. Ako imaš to, nije bitno, na primjer uzmete neke naše prvake, na primjer Sandija Imerovića. Čovjek ima idealnu skladnost, ljepotu, njemu u klasiku fali svaki put 5 kila do maksimuma, ali čovjek pobjeđuje. Znači pobjedio, bio je treći na europskom, bio je i prvi u ovim parovima, a sve je stvar skladnosti. Znaš, tako da uopće nije bitno ako si visok pa ti fali mišićne mase, ako je to lijepo složeno, proporcije, nemaš uopće problema nikakvih. Da, nemaš nikakvih problema. Koliko često se održavaju kod nas natjecanja u bodybuildingu? Državno je obavezno napraviti, znači to ostalo ništa je, savez je ko nacionalni savez je dužan jedno napraviti državno natjecanje. A sva ostala natjecanja ovisi o klubovima koji će ih organizirati, o organizatorima. Savez praktički nema ništa s njima, on ih mora odraditi
sudački dio i te stvari, ali nacionalno je jedno obavezno. Evo, ja sam napravio jedno 10 natjecanja u svom životu. Mogu reći da svako natjecanje je u minusu sam bio i svako sam ja financirao, jer ne možete očekivati da će, jednostavno je tak, bez obzira što to je možda nama iz ovog svijeta sve lijepo, super prezentacija, drugi ljudi to baš tak i ne vide. Pogotovo ako nekakvi gradski čelnici i tak. Tako da se, znači, nakon nekog vremena ja sam isto izgubio interes raditi to, zato što sam uvijek bio u minusu. Evo. Ja sam radio, ne znam, imaš postaviti u Poreču je Dalibor što je radio, on je isto prestao raditi, ista stvar. Tamo je malo bolja situacija bila u gradu. Imaš jedino klub iz Siska koji radi, ja u Bjelovaru i u Zagrebu. To je to. I to se sve svodi. Jedino evo sad je na Sport Festu na Velesajmu. Inače to vam je od 5. do 8. 10. jako veliki događaj, 60 nacionalnih saveza. Izlaze i jedno oko 40 firmi koji su vezane na sport. Tu će biti natjecanje u Grand Prix internacionalno u bodybuildingu, bit će i prvenstvo Europe u GPA, prvenstvo Balkana u GPA powerliftingu. To je ovak jedan veći event koji će biti značajniji. A to je isto stvar zašto se održava, zato što su povoljni uvjeti. Znači organizator nam je dao jako povoljne uvjete za svaki savez, pa evo, odlučili smo to napraviti kao prezentaciju sporta. Vi surađujete stvari, znači Andreja i ti surađujete već? Pa da, surađujemo. Evo, ja imam ove klijente s kojima radim izvana, ali uvijek nađem nekog kojeg free treniram i pomognem mu, pa ona je jedna od tih s kojom radim. Mislim, malo mi je teško raditi online, samo većina s kojim rade, dolaze povremeno kod mene, barem jednom mjesečno, ali ovako online, ok, ja ću pomoći, ali u stvarnosti malo to i ne ispadne baš nekad najbolje. Da. Da. Otko kako pitanje? Poziranje sa formom. Koliko šta nosi vodu? Poziranje. Ovo, gledaj, generalno, ako imaš jako dobru formu, znači super formu, da poziraš ko zadnji kreten bez da znaš jednu pozu. Ja znam hrpu ljudi koji su došli na natjecanje, prije izlaska na binu su učili pozing. Gle, šta, ima super formu, ne mogu ga ja tamo kajlat zato što je on, jebi ga, nije naučio pozirati. Jer forma je forma, znači ako je on lijep, skladan, ako je najbolji tamo od ovih svih u liniji, gle, ako ne pozira, upozori ga se tamo, namjesti se ga, ok, nema nikakvih negativnih bodova. Možda bi mogao imati negativne bodove da konstantno tak dolazi na natjecanja. Znači da konstantno nema opće blage dume, onda bi možda se, jer ja kao sudac imam uvijek pravo zbog nekog razloga, osobito zbog estetskih razloga, nekom spustiti mjesto dolje. Znači, ako mene nervira što njega tamo on dolazi na 5-6 natjecanja konstantno bez da zna pozirati, na jedno natjecanje ja mu mogu spustiti mjesto. Ok, to ću ja, ali možda mu neko drugi neće, pa to nema opće veze onda sa mnom. Inače, kad sudite, 2 najlošija i 2 najgora mjesta da se brišu kod statistike. Znači, ako nekom hoće povisiti ili sniziti mjesto, to koja se nije ni dogodilo, jer će se bez obzira u svakoj kategoriji se 2 najlošije na 2 najgora mjesta se brišu. Tako da i ako ja nekog mu snizim mjesto, to ne mora znači da će on imati loše mjesto, ako drugi suci drugačije razmišljaju. Toga ti nema. Zato to je smišljeno napravljeno, zato da se ne... Bilo je prijedlog od Rusa. Rusi su htjeli uvesti da imaju kovu klasiku, znači ograničenja. Ali imate onda jedan problem, to je da je većina tjelesne mase na ljudskom tijelu na nogama i stražnici. I ako se to dozvoli, znači neka težina, visina, ako on postigne tu težinu i visinu, imat ćete ljudi koji će biti gore ogromni, a dolje neće imati ništa. Znači, to je zabranjeno, a stvar je napravljena, kategorija je napravljena za to da je početnička kategorija. Znači, da postoji kategorija za nešto s čim se počinje u bodybuildingu i naravno da bude masovna kategorija. A ako se uvede ove omjeri visina, težina, onda će se nešto sasvim suprotno postići. A sad koliko visina, težina, fakat jedno vizualno. Znači, jedno mora bi neko vidjeti ko ima oko za to i onda ti on može reći gdje te fali, gdje bi trebalo ovo, gdje bi trebalo ono.
pitanje još? Može jedno. A meni je bilo od početka moje karijere uvijek, ja ne znam, nisam velim u političkim vodama nikako, vi ste u Hrvatskom bodybuilding Da. savezu. Sad, inače, trenutačno Savez je promijenio ime, sad je Hrvatski fitness i bodybuilding savez. Dobro, nebitno, ista organizacija. Zbog nekih drugih razloga je napravljeno, ali evo ga. Jer fitness je inače sport, bodybuilding, ne zove se bodybuilding od 2006. Zove se bodybuilding i fitness, promijenio ime. I od 2002. mi smo registrirani za fitness također. Dobro, nebitno, to imaš drugo pitanje. Da. Ne. Pa zanimalo me zašto je Hrvatski bodybuilding savez od početka bio vezan, znači isključivo, koliko vidim, samo za jednu federaciju. Zato što ti je to uvjetovano u olimpijskom odboru. Znači imaš za svaki, na primjer za powerlifting ti je uvjetovana IPF federacija, nijedna druga ne može. Znači ako nemaš potvrdu od svjetske federacije da si član, znači njegova afilijacija, ne možeš dobiti članstvo u Hrvatskom olimpijskom odboru. Znači to je uvjet. Postoji nomenklatura sportova. U nomenklaturi sportova za svaki sport ti je propisana koja je vodeća federacija. Znači, postoji Sport Accord organizacija koja je to odredila nekad davno. Za bodybuilding je to 60 i neko je određeno. Da je IFBB. Smo zapeli tu. I druge federacije, nažalost, koji u drugim sportovima, evo ja sam u GPA federaciji u powerliftingu, nikad neće biti članovi olimpijskog odbora. Iz osobnog iskustva, jel mislite da je to razlog zašto je bodybuilding i fitness u Hrvatskoj takav kakav je? Kako misliš, zbog IFBB federacije? Ne zbog IBB, IBB je najbolja federacija, Da. ja nisam u njoj, ali Da. na neki Ne. način, Zbog... sve države Da. oko nas, od Srbije, od Slovačke, sve su federacije u jednoj državi. Znači, u svakom državi utjecanje svih federacija. Gle, postoji ti, ima, na primjer, odeš na stranicu IFBB-a i postoji ti njihovo preporuka, njihovo pravilo iz pravilnika da ne smiješ se natjecati u drugim federacijama ako se natječeš u IFBB. Ja se dosta idem po vani i Mađarske, to se na nacionalnoj razini to ti se ne poštiva. Evo, to ti mogu reći, kod nas se poštiva, tamo se ne poštiva. Druga stvar je, kod nas ti postoji u Hrvatskom zakonu o sportu da ti za jedan sport smije biti samo jedan savez. To ja kad kažem nekom vani, oni kažu da je to diskriminacija. Ali u Hrvatskom zakonu je to tako. Tako da praktički službeno ne možeš ni organizirati nikakva natjecanja u drugim federacijama osim u ovoj jednoj federaciji za svaki sport. A ovo kažem da vani, da. Smo tu gdje jesmo. Da. U Srbiji, da, ja znam u drugim federacijama, kod nas je zbog takvog vodstva drži se da strogo se mora natjecati kako je po pravilima. Druge zemlje su također normalno funkcioniraju, kod njih je dozvoljeno, mislim nije dozvoljeno, to je prešutno. Znači ti odeš, niko ti neće reći ništa, znaju svi da šta se dogodilo, ali evo, to je tako mali sport, u biti nemaš ti tu nekakve zarade i nečega, da će tebi neko može uvjetovati šta ćeš ti, kući ćeš ti ići. Baš zato, čemu onda? Čemu inzistirati? Evo, inzistiranje je zato što evo tako... Vrhunski rekreativci. Da, inzistiranje je zato što takvo vodstvo drže se strogo pravila. A pravila nisu izmišljena s naše strane, pravila su izmišljena od strane IFBB-a. Da li bi trebali se svi pridržavati? Vjerojatno bi. Da li se pridržavaju? Ne pridržavaju se. Evo. Ja znam u Mađarskoj hrpi primjera. Dobro, neke zemlje, fakat nekim zemljama je ista situacija kao i kod nas, ali u nekim zemljama nije. U Srbiji. Recimo sad da se ja prijavim negdje vani, da bi to mogu ili moram prvo ići tu negdje na naša nekakva regija? A misliš o IBB-u? Da, kao da Pa moraš, da, jer nelogično je da neko prvo natjecanje bude internacionalno natjecanje. Uvijek se moraš kvalificirati u Hrvatskoj, ali opet, ove... to ljudi rade, odu, ne znam, negdje van, pa kao u druge federacije, ne znam, ode, ne znam. Da, problem ti je ako odeš... Mislim, gle, možeš ti otići u drugu federaciju, to nije problem. Ako se nakon toga želiš u IFBB-u natjecati, mi ćemo te primiti, bez problema. Ali više ne možeš ići na druga natjecanja, nego moraš se natjecati jedno u IFBB-u. Znači ti možeš otići, svakog iz druge federacije se prima nazad u našu federaciju. Ja ne govorim o natjecateljima. Natjecatelj nek ide kud god hoće. Da. Zašto u Hrvatskoj nije dozvoljeno od odbora? To je bilo pitanje, ali dobio sam odgovor. Da. Zašto ne može postojati naba natjecanje u Hrvatskoj? Evo, zato što u zakonu o sportu ti postoji taj članak. I da ti ideš organizirati, znači da bi ti organizirao,
jedino ako ideš mimo saveza, ako nekakva druga organizacija, ali to ti je pitanje da li, mislim, sve će ti to proći ako se neko ne žali na to. Ako ti se, na primjer, Hrvatski bodybuilding fitness savez ne žali, onda će ti to može proći. Što će se žaliti, to je još žaliti. Gle, ja jesam član upravnog odbora Hrvatskog fitness bodybuilding saveza, ali ja ne donosim odluke sve. Mislim, ja mogu imati, moj glas tamo puno ne znači, nisam jedini. To je isto tako i u karate, samo jedna federacija može biti. Da, u svakom sportu. To je tako, mislim, sad, da li je to pravedno ili nije? Pa nije normalno. Ok, razumijem da je nekakva velika lova u igri, ne znam, atletika i takvi sportovi, to je jasno. Mislim, oni se štite, ali ovakvi mali sportovi, to je onda upitno, ali tak je. Jer većinom sve što vrijedi za jedan sport, mora vrijediti za sve sportove. Ja sam htjela pitati, da li vi mislite da bi trebale biti i druge federacije u Hrvatskoj? Vi osobno? Pa ja mislim da ne bi, zato što nemamo natjecatelja ni za jednu. Evo, mislim, ako dođe jedna federacija, onda ćemo imati još će se još više to rasuti, imat ćemo natjecanje sa 2 čovjeka u kategoriji i ja ne znam gdje je smisao toga. Mislim, nema tu smisla jer fakat nema natjecatelja za jedan savez, jednu federaciju. I gledateljskog dijela kad je crao bikini izašla sama na binu. Inače ne može, mislim može izaći sama, ali ne ocjenjuje se negdje samo da prezentacija dobi nagradu, ali mora biti minimalno 3 čovjeka. Iako sad na internacionalnoj razini mora biti minimalno 5 za kategoriju, ali dobro, to nas nije bitno. Da. Ima tko pitanje još kako? Da ide veliki pesak.